Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Izvoznici su najvitalniji dio našeg gospodarstva i ovo je važan dan za njih. Prodornim i inovativnim tvrtkama dodijeljena je tradicionalna nagrada Udruge hrvatskih izvoznika Zlatni ključ. Pogledajmo dobitnike našeg izvoznog Oskara. 12.000 naših izvoznika najbrže pronalazi ključ oporavka. Lani je izvoz povećan za 16% i veći od 60 milijardi kuna. Samo 12.035 društava u Hrvatskoj ostvaruje nekakav izvoz. Odnosno, 10% ukupno aktivnih, a 12,5% od ovih koji predaju AOP društava, dakle, ostvaruju izvoz. Međutim, njihov rad doprinosi bruto domaćem proizvodu sa 38%. Tih istih 10 ili 12% zapošljava 50% svih zaposlenih u gospodarstvu. Ostvaruju 62% ukupnog prihoda, imaju dobit 2,17 puta veću, ne posto, puta veću od ukupne dobiti svih društava u Republici Hrvatskoj, te kapital kao takav koriste 30% efikasnije. Drago nam je da Vlada između ostalog planira izmjene Zakona o poticanju ulaganja i Zakona o javnoj nabavi. Želim vas javno ohrabriti da te zakone što prije promijenite. Ta dva zakona su u zadnje 3 godine zatvorila 60.000 radnih mjesta. Zlatni ključ najuspješnijim izvoznicima za izvrsnost poslovanja dodjeljuje se 4. godinu u jakoj konkurenciji. 54 tvrtke nadmetali su se za 4 glavne nagrade i 14 po vodećim izvoznim tržištima. Puno posla za stručno povjerenstvo sa strogim kriterijima odabira. Poanta je cijele nagrade da se promiče izvrsnost i to smo definirali u nekoliko mjerljivih kriterija. To je da firma prvo mora biti izvoznik, znači mora izvoziti 100.000 kuna godišnje, da mora biti pretežiti izvoznik, znači da izvoz mora biti veći od uvoza, da mora imati pozitivni financijski pokazatelj u zadnje 2 godine i to je znači jedan filter koji onda izlučuje one koji mogu biti kandidati. Uz nastup razigranih Soul Fingersa, mali glazbeni predah da razbije tremu uoči dodjele poticajnih nagrada. Kina je lani prvi puta pretekla Japan i postala drugo najjače svjetsko gospodarstvo, a upravo ta zemlja dvoznamenkastog gospodarskog rasta proglašena je najbrže rastućim gospodarstvom. Najbolji izvoznik u Narodnu Republiku Kinu i Hong Kong za 2010. godini je tvrtka Harburg Freudenberger Belišće. S Brazilom malo trgujemo, no u tu smo južnoameričku zemlju u posljednje 3 godine utrostručili izvoz. Najbolji izvoznik u Brazilu 2010. je tvrtka LPT. U naftom bogate Ujedinjene Arapske Emirate lani smo izvezli robe vrijedne £500 milijarde kuna, najviše vojne opreme. Najbolji izvoznik Ujedinjene Arapske Emirate u 2010. je šta najbolje glavu mnogih vojnika čuva, kaciga baj šestan buš. U Africi sve više trgujemo s Nigerijom, gdje su naši transformatori tražen proizvod. Najbolji izvoznik u Nigeriju u 2010. godini je tvrtka Končar, distributivni specijalni transformatori d.d. Unatoč krizi naši izvoznici osvajaju i poneko novo tržište, no zemlje Evropske unije ostaju naš dominantan trgovinski partner, a Italija vodeći kupac naših proizvoda. Najbolji izvoznik u Italiju u 2010. godini je tvrtka Solaris d.o.o. U susjedstvu i dalje najviše trgujemo s Bosnom i Hercegovinom, s rastom izvoza od 6%. I nije tu kraj našim vodećim izvoznim tržištima i prodornim tvrtkama. Izvoznici vjeruju da bez inovacija i novih tehnologija nema osvajanja međunarodnog tržišta. Razvoj softvera u autoindustriji najveći adut zagrebačke tvrtke proglašene za najinovativnijeg izvoznika. Avel Ast d.o.o. je firma koja je 100% izvoznik. To znači da je
uglavnom zavisna o tržištu koje nas okružuje, našem najbližem, ali svjetskom tržištu. Kao i svi u svijetu, morali smo povući neke mjere štednje. Međutim, moram naglasiti da nismo otpuštali ljude, nego da smo još uzimali i u 2009. i 2010. Naravno, morali smo taj program regrutiranja, uzimanja novih ljudi malo reducirati od onoga što je bilo planirano, ali je u biti rasao, u cijelom tom periodu smo rasli, a ove godine smo uzeli već jedno 7-8 novih ljudi zbog naglog povećanja projekata i poslova koje obavljamo, koje praktički ne možemo se dovoljno brzo čak ni povećati koliko poslova dobijamo. Brodogradnja je kod nas često percipirana kao problem, no jedna riječka tvrtka pokazala je da može biti i drugčije. Unatoč krizi, posao im nikad nije išao bolje. Iako su mali izvoznici, najviše očekuju na najvećim tržištima, poput kineskog, indijskog i brazilskog. Naša djelatnost je čista usluga, znači mi nemamo, kupovine materijala, niti velikih investicija, mi prodajemo čisto znanje ljude. Znači, kod nas cijela vrijednost koju mi imamo su naši ljudi. Mislim da trebamo učiniti dvije stvari. Prije svega trebamo učiniti nešto u transformaciji sistema edukacije koji treba dati kadrove koji su puno brže primjenjivi u primjeni nego što su to danas. Danas, po našem mišljenju, kadrove inženjerske koje mi dobivamo sa fakulteta, oni trebaju predugačak rok da bi došli do konkretnih aplikativnih znanja. Obnovljivi izvori energije postaju sve važniji izvozni sektor. Najbolji srednji izvoznik je tvrtka čiji su glavni proizvod moduli koji sunčevu energiju pretvaraju u električnu. Moto tvrtke lako bi mogao biti na mladima svijet ostaje. Naime, prosječna starost zaposlenih je samo 28 godina. Specifično u našem branšu smo sada dosta ugroženi od globalnih najvećih proizvođača, znači Kina, Tajvan i tako dalje. Značajno i danas je rečeno isto na ovom skupu da ćemo morati poduzeti na neki način da se zaštitimo i da poduzmemo te mjere, kao što je i najveći naš partner gdje mi izvozimo, Italija, isto tako nešto poduzela, gdje ćemo morati, tako reći se, složno koncentrirati na kvalitetu i da se takvi proizvodi, ajmo reći, subvencionirani i loše kvalitete na neki način sankcionirani. Transformatori su jedan od naših najvažnijih izvoznih aduta. Proizvodi ih tvrtka prisutna na svim kontinentima, a najvažnije su joj tržište Ujedinjeni Arapski Emirati. Izvoz joj čini više od 80% prihoda, a samo u prošloj godini narastao je za 12%. Sve je to postignuće najboljeg velikog izvoznika u prošloj godini. Mi imamo jedan dio tradicionalnih tržišta i pokušavamo svake godine na 1 do 2 nova tržišta se isprobati. Nije to brz proces. Proces je otprilike, naše iskustvo kaže 3, 4, 5 godina treba od početka koketiranja sa nekim tržištem dok se ostvari prvi pošten i korektan posao. A s druge strane, ta funkcija izlaska sa tržišta je u roku sekunde. Ne?